close till I get up. Time is barely on our side. Obje države su doživjele značajne promjene granica, posebno između rijeka Bosne i Drine. Hrvatsko-bugarski ratovi predstavljali su niz sukoba u 9. i 10. stoljeću između Hrvatske i Bugarske. Tadašnja Bugarska bila je velika sila koja je izazivala strah Bizanta, tradicionalnog saveznika Hrvata. U 9. stoljeću Bugarska je dominirala na istoku i srednjem dijelu Balkana. Godine 854. knez Boris I sklopio je savez s moravskim princom Rastislavom protiv Ludviga Njemačkog, vladara istočne Franačke. Prvi rat, Trpimir protiv Bugara knez Trpimir, franački vazal, bio je svjestan bugarske prijetnje nakon što su zauzeli Rašku i došli do hrvatskih granica. Prema Konstantinu Porfirogenetu, Bugari su napali Hrvatsku oko 854. godine, ali postoji mogućnost da je Ludvig Njemački potaknuo Trpimirov napad na Bugarsku. Sukob se odvijao na području današnje sjeveroistočne Bosne, ali bez jasnog pobjednika. Nakon kratkih pregovora, granica između Hrvatske i Bugarske postavljena je na Drini. Drugi rat, kralj Tomislav deklasirao Bugare bugarski car Simeon. Nakon ratova protiv Bizanta skrenuo je pozornost na Hrvatsku. Car Roman Usperstrip sklopio je savez s Tomislavom 925. godine, ustupivši Hrvatskoj dalmatinske gradove i otoke. Time je Dalmacija postala dio Hrvatske. Mihajlo Višević, prognanik iz Zahumlja, obavijestio je Tomislava o Simeonovim planovima. Vrhunac sukoba bila je bitka u Bosanskim planinama 27. svibnja 927. godine, gdje je Tomislav potpuno uništio bugarsku vojsku pod vodstvom vojvode Alogobotura. Ovo je bila jedina bitka u kojoj je car Simeon doživio poraz. Ubrzo nakon toga umro je od srčanog udara. Papa Ivan X. posredovao je u pregovorima i okončao rat. Hrvatska kao vodeća sila, iako granice nisu promijenjene, Hrvatska je ojačala vojno i gospodarski, postavši najsnažnija država regije s velikom pomorskom flotom. Simeonov nasljednik Petar I suočio se s pobunama, što je omogućilo Srbima povratak u obnovljenu državu Časlava Klonimirovića.